Prošle su već 23 godine otkako je Matko Jelavić na Splitskom festivalu izveo jedan od najvećih domaćih hitova Majko stara, koji je danas zaštitni znak njegove karijere. Poznati Splićanin se za In magazin prisjetio svojih početaka, a bez dlake na jeziku progovorio je i o uništenju domaće zabavne glazbe. Životnu priču Matka Jelavića donosi vam naš Gordan Vasić. Pitate se tko je mladi bubnjar na ovoj snimci iz daleke 1980. Pa vjerovali ili ne, riječ je o danas 50-godišnjem Matku Jelaviću, koji je karijeru započeo kao najmlađi član kultne rock grupe Metak, koja je svojim neprolaznim hitovima Da mi je biti morski pas, Ona ima svoju dragu mamu i Šijavica, otvorila vrata splitskim rokerima. Dosta bolno se to sve skupa rađalo. U ono doba je bila situacija da su zabavnjaci bili alfa i omega i praviti rock'n'roll band u Splitu, to je bilo dosta teško. Samo mi znamo šta smo proživljavali tada. Nakon razlaza grupe, Matko počinje pisati pjesme za druge pjevače, a najveći uspjeh postiže s Milom Hrnićem, koji je otpjevao njegove velike hitove Dobra večer prijatelji i Požurite konji bijeli. Požurite konji bijeli, žurite, evo sviđena. Nije mi ni bila namjera pjevat. Ja sam onako pisa pjesme, svira, bubanj. I dogodilo se godinu dana nakon te avanture sa Hrnićem da sam napisao pjesmu Majko stara. I trebalo je naći pjevača. Jelavić nije uspio naći pjevača koji će otpjevati Majko stara bolje od njegove demo snimke, pa je pala velika odluka. Majko stara, slušaj pjesmu sina svoj. I onako neiskusan, pa skoro protiv moje volje sam izašao ovako veliki krakat na onu pozornicu, tada vrlo moćnog Splitskog festivala, vrlo. I odmah se vidjelo da je ta pjesma, ne toliko moje pjevanje, jer moje pjevanje je bilo onako negdje između, ali je bila pjesma koja je očarala publiku. Bio je to početak samostalne pjevačke karijere kakav Matko nije mogao ni sanjati. Prva nagrada publike, nagrada za najveći hit tadašnje države 88. Zlatna ploča za preko 600.000 prodanih nosača zvuka, te ogroman broj koncerata u zemlji i inozemstvu, samo su neki od rezultata hita Majko stara, koji je bio i ostao zaštitni znak karijere Matka Jelavića. To je stvarno jedan unikat u hrvatskoj glazbi i možemo, ja mislim, tu pjesmu baš smatrati jednom već narodnom pjesmom, to je sigurno, i možda čak jednom od najvećih hrvatskih hitova svih vremena. Danas, nakon 23 godine pjevačke karijere, Matko svojim brojnim pjesmama najviše dira srca naših iseljenika. Evo, zadnjih 3 mjeseca sam praktički obišao po ko zna koji put cijeli svit. Obišao sam naše iseljeničke klubove i vrlo lipa mjesta u Americi i Sjevernoj Americi i u Australiji i Novom Zelandu. Poznati pjevač nedavno je gostovao i na slovačkoj nacionalnoj televiziji. Imao sam svoju emisiju, sat vremena, otpjevao više svojih pjesama i od tada iz Češke i Slovačke sam zatrpan mailovima. Za razliku od njegovih kolega, za ime stasitog Splićanina nikad se nisu vezali skandali. Ja i žena smo se dogovorili. Nećemo napraviti ništa zbog čega bi se mene moja dica mogla sramiti. A da jabuka ne pada daleko od stabla, potvrdio je Jelavićev stariji sin Marko, koji je krenuo očevim stopama. Stariji sin je osnovao grupu Diktatori, vrlo uspješnu i kvalitetnu grupu koja prati Marijana Bana, surađuje sa Banom. Imaju jako puno nastupa na tatino veselje. Poznat po tome da nema dlake na jeziku i da nikada nije pripadao nijednom klanu, Matko je prije nekoliko godina bio inicijator prosvjednog pisma 40-ak domaćih glazbenika protiv uništenja hrvatske zabavne glazbe. Ne možemo reći da hrvatska glazba ispunjava svoju društvenu ulogu. Ona je potisnuta, ona je falsificirana, korumpirana, ima puno zlog jezika u cijeloj toj priči, puno govora mržnje. Ne može na ovaj način jedna umjetnost bilo koja funkcionirati i to na tome pitanju treba početi raditi. Do sad se 20 godina nije radilo, vrijeme je da se počne raditi.